Dragi gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Vito, a ovo je nova epizoda podcasta Niš Konkretno. Danas je sa nama vokalistica, vokalna pedagoginja Aranžerka i skladateljica Sandra Halužan. Evo, danas da sam vas lijepo predstavio. Da, jako lijepo, hvala ti. <laughs> Puno je to ovih, široko zanimanje. Da. Kako i kada to sve počelo? Pa počelo je jako rano. Uvijek kažem, što je zapravo istina da je meni i moj, moje braći tata zapravo kupio instrumenta umjesto igračaka i tako je neka krenulo. E, ono, kad si klina, sve ti je jako lako, uzmeš neki instrument i jako ti ga je lako svirati. E, pa uzmeš drugi instrument i sve ti ga je lako, pa si, već dođeš u period gdje ne znaš uopće kao koji instrument da uzmeš pa da se njime profesionalno baviš i tako tak nekako je krenulo, zapravo od doma. A kada se pokazalo da je jazz baš to što vas zanima jako? E, pa kasnije. Džez je zapravo glazba koja je jako kompleksna i moraš imati neku bazu da bi uopće mogao razumjeti te nekakve progresije i harmonije i zapravo mindset džeza cijelu nekakvu povijest. I ja sam zapravo krenula u klasičnoj glazbi. Ili ti u zagorskim popevkama, pa onda u klasičnoj glazbi. E, e, završila sam nekoliko srednjih škola jer sam uvijek jako puno toga istraživala. Bila sam i na klarinetu i na oprednom pjevanju i na teore, teoretskom odjelu na teoriji glazbe i e, Umeđu vremenu, dok sam završavala opredno pjevanje, sam upisala ekonomiju, što je bilo sudo u mom putu i bila na ekonomiji, na prediplomskom na ekonomiji i Taman, kad sam već išla, na, sam već na sate u Beč da ću upisati opredno pjevanje, ali sam umeđu vremenu shvatila kako su te, te, te neke krizne godine da opera me zapravo zanima i klasična glazba samo zbog nekakvog papira koji je netko rekao da trebaš imati, a doma e, slušam i zapravo imam projekte gdje sviram i pjevam nekakav jazz i blues. I onda sam našla zapravo osobu, e, današnju kolegicu i prijateljicu Lelu Kaplovic, koja se jedina bavila e, vokalnim jazzom u Hrvatskoj, krenula raditi s njom, izmjenjivati ideje e, i tako je zapravo krenuo jazz nekako. E, kad sam si priznala što me zapravo zanima. Da, a puno ljudi zapravo ne razumije koliko je džez kompleksan. Gledao sam prije možda par mjeseci jedan film, Vi Pleš, jeste gledali? Jesam, jesam, naravno. I opće ono, ja sam imao neku predoč da je to džez, ono, koji svaki drugi glazbeni smjer. Dobro, klasična se normalno malo razlikuje, ali uh, puno ljudi uopće ne razumije koliko je to zapravo kompleksan jedan uh, glazbeni žanr do te mjere da ono dečko svira, da mu ruke krvare, ono, a puno ljudi također isto misle za bubnjeve, da ono, ne moraš to sviraj, ono, nekoj toj svira ono, neko to iz svira, ovo, ono, lupa, ono, pa šta bude, ono. Da, e, super, sve si super rekao. E, Whiplash je genijalan film, e, on više govori o nekakvim ličnostima isto u tom svijetu i kako profesori funkcioniraju i kako učenje nekakvog instrumenta funkcionira. E, koji u, u bilo kojem žanru ili sferi kojem se bavimo, svi onako kad gledaju sa strane misle, joj ma daj molim te. Ono <laughs> kao, daj meni te palice. E, što se tiče džeza je jako bitna baza glazbena. Znači da imaš tu nekakvu nemaju svi, ali ja pričam iz svog iskustva, naravno, jer se radi o mom životu. Meni je klasična glazba jako pomogla, jer imam tu nekakvu bazu, korijene, korijene početka glazbe. I onda na to jako lako možeš graditi i učiti zapravo, jer jazz je konstantno učenje. Ti ne možeš u nijednom trenu reći, to je to sve znam sad ono mogu sve pogotovo, um, pogotovo kod ma neću reći pogotovo kod vokala kod bilo kojeg instrumenta jer u džezu je vokal instrument i što je u džezu um, nekako možda najzahtjevnije a najviše oslobađajuće ta improvizacija i ta sloboda gdje ti u jednom trenu moraš pustiti sve kaj znaš i kao biti slobodan. Koje to znači? Ono? Sad ti budi slobodan i napravi nešto svoje na licu mjesta i novu mjuzu. To je zapravo najteže, a najgenijalnije. Zato jazz. Da, baš ta sloboda, to me interesira. Nisam nikad vidio da neko spoji zagorski dijalekt sa džezom i etno zvukom nekakvim kako je došlo uopće do toga e, u koroni što je već sad malo kvis svi nešto su u koroni radili ali stvarno je u epidemiji taj moj kvartet s kojim sam krenula zapravo u 2020. kad još nije bilo nikakvih boleština i takvih stvari, krenuli smo svirati džez, standarde, genijalan kvartet, kojeg čine Joe Kaplovic, da ih spomenem, čine ga Bojan Skočilić, koji je trenutno u Americi, i Anton Profeta, kojeg možda znate jer je iz Zagorja, na Bubnjevima, koji je sjajan isto bubnjar, krenuli smo svirati džez. Onda sam ja raspisala neki projekt jer je Ministarstvo kulture nešto nudilo jer nismo Ovu zarađivali jer se ništa nije događalo. Danas podržimo Ministarstvo kulture da napravimo online koncert projekt Nina Simon. jer ja obožavam Ninu Simona ona nam je veliki ono uzor i ona je jako zapravo nekako poštovala i bavila se svojim korijenima odakle dolazi, bila je velika aktivistica. i Pa smo napravili projekt u Botaničaru, sjajan projekt, homaž Nini Simone ok, znači jazz standardi, Nina Simone, ok, kažem ja, ajmo još jedan koncert napraviti, ministarstvo nas podržava, imamo te nekakve super videaše, super ljude oko nas, svi su kreativci oko mene, svi se neće me baviti u koroni, svi su bili slobodni, ok, ajmo nešto raditi zajedno. Uključim ja svoje friendove, ajmo napraviti, ja ću napraviti kao svoje tradicijske skladbe iz Zagorja, koje dolaze čak iz mog djetnjstva, kojima sam se prvo bavila, u nekakav jazz. I to naravno nije nije mogao biti čisti džez, jer ja nisam čisti džez, ja sam ono, kohezija svega. To je bilo stvarno više bluz, jer Zagor je bluz i te stvari koje sam ja uzela od fale do ovoj mladosti moja, ono, to se pjeva na sprovodu, realno. Da. To, da. I o, baš je jako bilo moćno i super improvizacije su se desile i dogodilo se to da se to kvartetu svidjelo. I ja ono, ok, ajmo snimiti album. I mi i ja, raspišemo aranžmane, mi malo to obradimo, De Dese se isto nekakva čudesa jer kad ti uzmeš nekakvu tradicionalnu skladbu koja je jako, jako stara i izvodiš je na sasvim novi način, to je zapravo nova mjuza. To je nova glazba i sad tu se nešto novo rađa. I evo zato ono, kombinacija svega toga. Z kombinacija zapravo možemo reći na Simon koja me malo onako potaknula, ok, otkud ti dolaziš Sandra, kaj se događa, otkud si ti potekla, zapravo kakvu glazbu si ti slušala kad si tek počinjala i kaj ti je bilo tu, pa si možda čak i odbijala, priznam da sam odbijala jer uvijek odbijaš nekaj, kaj ti je kao, ono, malo te čak nametnuto, ali tu ti je i onak kao nije to to, ti tražiš nešto drugo i onda naučiš to sve drugo pa se vrata patiš, pa onda vidiš, ok, kaj mogu isto napraviti, tako nekako. Da, baš zbog takvog nekog pristupa vas uspoređuju s Tamarom Obrovac. Da. E, sad dajte to prokomentirati, kako bi to prokomentirali? Pa meni je to prekrasno kad se me uspoređuje sa Tamarom Obrovac, dosta je drugačije opet, e, možda je jedino tu um, sličan taj neki um, etno moment pjevanje na svom jeziku, um, ali opet, um, možda sam ja više blu povezana sa bluzom, ako... Ono, bi uspoređivala baš jako, možda više tu ima nekakvog bluza i jaka emocije, um, ali ono, hvala. Da. <laughs> Samo to ću reći jer je Tamara za mene genijalka, da. stvarno je. I bio je ovaj uh, album Vu plavem, uh -huh. kak je dobio ime taj VU PLAVEM TERNACI je skladba koja je na njemu prva i VU PLAVEM TERNACI od Đure Prejca je skladba koju sam ja pjevala sa 13 godina u nekakvoj harte emisiji i e, zapravo potječe iz Desinića, odakle sam ja i koncept albuma je nekakvi počeci i ta skladba s kojom sam ja nekada davno krenula i nekakva zadnja moja autorska koja uopće nije tradicionalna, ali imate neke natruhe toga, naravno jer i je na zagorskom ako ništa drugo, ali više world music možda. E, I e, bilo je kao ok kak će se zvati album. To je nekako najteže. kak će se zvati, sad bi on trebao nešto označavati. A vuplavem ili ti in the blue, jer smo dvojezično ga nazivali i ploča koju ćemo uskoro napraviti će biti in the blue. E, to je više nekako. Um, moment i uh, znakovlje nekakvog džeza ili bluza, in the blue, jer blue notes, plave note su zapravo džez note, pa tako nekako. Eto, Dobro, fora. Uh, a krenuli ste svirati uh, u bendu sa svom obitelji, uh -huh. to ste sad rekli da, ste, da više niste. Da, e, nisam trenutno jer uh, uvijek je u životu, ja se sa jako puno stvari bavim i nekako uh, dođeš do perioda kad nešto moraš pustiti, da bi nečemu dao malo više uh, mjesta. I sad ja sviram, ja radim novu glazbu, snimam često stvari u studiju ili za sebe ili za nekog drugog, predajem, predajem na Ribnjaku, na rok Akademiji, predajem privatno, radim projekte za djecu po cijeloj Hrvatskoj, genijalne projekte gdje je djeci sa bratom, koji je isto glazbenik, on je profesor Trube i svašta nešto, djeci pričamo zapravo o glazbenom vremeplovu, znači kako je glazba nastala i kakva je glazba danas, a sve kroz neke zabavne, zabavne pokazujem 18 instrumenta, znači klinci ona dođu i ne vjeruju, sad mogu isprobati sve te instrumente. Tako da sa puno stvari se bavim i te neke evente i svadbe zapravo koje sam svirala cijeli život sa svojom obitelji koji su sjajni ljudi i glazbenici eh, morala sam pustiti jer eh, ipak sam došla do perioda kad eh, nekako eh, mislim da više vremena moram posvećivati eh, onome što mi izlazi iz glave i mora izaći van ta neka glazba i nekakvi performansi čak. Trenutno imam novi projekt sa Borkom Rupena gdje su samo udaraljke i njegovih mnogo udaraljki, ja i mojih hrpa instrumenata i znači samo duo. On i ja gdje dekonstruiramo taj album Vuplavem i nastaju neke nove super skladbe koje ćemo isto snimiti uskoro kad smo već kod pričali smo o tim instrumentima vi svirate saksofon klarinet i indijsku, indijansku indijansku da flautu. baš je indijanska Indijansko. dakle to su način svi misle da je indijska jer kao zašto indijanska <laughs> zato jer zapravo potiče baš od indijanaca i rade ju napravio ju je čovjek koji trenutno živi u nizozemskoj ali ima isto korijene indijanske i to drvo je posebno to je zapravo dupla flauta koja dvoglasno svira možeš ju svirati jednoglasno, možeš i dvoglasno sa tim dronom koji je ispod a um, um, zapravo ona funkcionira dobro ako si ti dobro e, zato uh, uvijek kažem da ona funkcionira kao glas ako je tebi tijelo danas u balansu i ako se dobro osjećaš i krećeš ju svirat ona super radi, ona sluša tvoje tijelo ako si ti u nekom kaosu taj dan ona će piskutati i raditi neke sude stvari tako da Jako zanimljivi instrument, isto mu se treba posvetiti i jako je jako moraš biti fokusiran na dah i na dijafragmu. A koje je uopće povezanost između ta tri instrumenta, Odkud Ot, baš ono clarinet, saksofon i onda indijska flauta. E, indijanska de flauta. Da, še, okay. e, definitivno zrak, definitivno diafragma. Koji glas, to su sve jako slični instrumenti jer e, moraš jako dobro znati disati i baviti se zapravo svojim zrakom. E, Klarinet sam zapravo prvo počela svirati. Nakon toga e, sam počela pjevati, svirati saksofon, a ta indijanska flauta je došla sa tim etnom i proučavanjem, e, možda orijentalne glazbe malo. E, Uz sve to, ja sam i zvukoterapeut već nekakve dvije godine i sviram i zvučne zdjele. I da, zanimljive neke... <laughs> Dobro. Da, i gongove i raznih još instrumenata koji um, nekako su isto povezani sa glasom. I ful je zabavno. E, moraš doći na koncert. Da, da, da. Ja sam, je, na novi sam koncert. Ja Jedno sam provo u... puhnut u Klarineti, nije ništa izašlo, tako da okay. je zezno to je stvarno. Možda niste dobro pokazali. <laughs> e, bili ste organizirali festival e, na Murteru Jezera. Da, e, Sjajno si pročitao. E, Organiziram ga već četiri godine. E, ove godine je bila četvrta godina sa kolegicom Lelom Kaplovic e, i sa e, članovima mog kvarteta zapravo. Oni nam dođu neki treći, četvrti dan. To traje tijan dana. E, vokalisti koji dođu, najviše se fokusiramo na jazz i blues, ali otvoreni smo i prema suvremenoj glazbi jer je baza pjevačka ista, ali nekako mi možemo najviše možda dati u džezu i bluzu a, i etnu, a drugi nastavnici ne mogu, pa se zato na to fokusiramo. Dođite, iskoristite to sve što vam dajemo i ono, napravite neke divne stvari za sebe. E, zapravo što je posebnost možda tog festivala i seminara, jer je Baza na seminaru, um, poslije ću ti otkriti jednu tanju tko će nastupiti sljedeće godine, <laughs> možda. Um, da, dakle, baza seminara je da vokalisti nauče kako komunicirati s bendom, jer nekako pjevači, vokalisti, pjevači, kako god ćemo ih nazvati, um, oni dođu pred bend, Sad u džezu posebno, ti ideš na nekakve jam sessione, dođeš pred bend i očekuješ da taj bend zna kaj ti želiš i trebaš. A bend u džezu nema pojma kaj ta pjevačica sada želi i treba. I um, zato možda kroz povijest, a i kroz današnjost su pjevači malo odmaknuti u džezu od instrumentalista i čak ih se malo uh, shvaća... Sami su si to nekako napravili, sami smo si to napravili. I sad mi želimo naučiti pjevače da dođu u bendu, kažemo koju stvar žele pjevati, kažemo u kojem je tonalitetu, kakav gruv žele. Sve kaj bendu treba da bi on znao kaj ti želiš. I zapravo E, to je jako bitan dio tog seminara, komunikacija sa bendom. Da te onako glazbenici prihvate da ste jedno, da nema razlike između tebe pjevača sa njim instrumentalistom. Tako da je zapravo jako zabavno jer puno stvari radimo koje na drugim seminarima ne rade s pjevačima. A prošli smo ih obje dosta, tako da i evo sljedeće godine će vjerojatno nastupiti Tamara Obrovac. Tako da svi dođite na Džezeru 2025. Četiri, da, četiri. Uh, I još me zanima, uh, dakle, kad ste svirali u ovom uh, bendu sa familijom i to, mm -hmm. uh, koliko je, jer je to dosta drugačiji žanr glazbe od ovoga mm -hmm. džeza koji vi svirate inače. Da, džezda, džezda. Da, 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 da. Toga, kombinacije te. Uh, zanima me, koliko je teško prilagoditi se jednoj publici jednom žanru glazbe koji je dosta drugačiji od ove, uh, Sjajno ove druge? Sjajno pitanje. Sjajno pitanje. Uh, pa ja znam svojim učenicima reći da mi uh, stvarno jesmo glumci. Glumci, ali samo u smislu uh, ne da nešto se fejka ili nešto pretvara se da si nešto, nego ulaziš u ulogu određenu. I sad ako je to kompleksna skladba, ne znam, evo jučer mi je učenik pjevao uh, The Sound of Silence. Ok, tu ima pet kitica ili šest ili četiri, ne znam, ali jako puno strofa i skladba je uh, i ono, uh, intens, baš je intenzivna i priča o nekakvom lupu događanja iz svijeta što se tu nalazi. Hello darkness, my old friend. I sada ćeš ti doći pjevati tu skladbu Hello darkness, my old friend kao, ne, ti moraš to ući je onda u stvarno Kova ko, ko Mim. Da, glasba. da, TikTok moment, da, Ne, da, ti da. moraš uh, ući u taj darkness svoj u svoju tamu i prenijeti ju publici koja da, da, da. Uh, je ispred tebe. I dakle kad ti to pjevaš na eventima ili svadbama neka vesela uh, s, uh, uh, ekipa, ti tu ne ulaziš nešto puno previše u sebe, nego ono, ti zabavljaš ljude. To je taj koncept koji sam radila jako puno godina uvijek mi bio jako lak. A uh, umjetnički dio um, ili ti i kad ti uh, svoje autorske skladbe ili neke skladbe gdje imaš uh, um, imaš potrebu izraziti neku dublju emociju, koja će dotaknuti publiku, uh, tu moraš puno više raditi na sebi i poistovjetiti se sa tim tekstom i glazbom. Da, kako biste nekom uh, ko se još pronalazi u glazbenim žanrovima, kako biste mu približili jazz? Um, kako bi mu približila? Nekome tko nikad se nije bavio sa jazzom. Niko se nikad nije bavio sa jazzom, još se traži ono u nekim... Možda nije niti, niti, niti pomislio da bi slušao jazz ili da bi ga to interesiralo ili... Super, e, odlično pitanje. Pa prvo bih rekla da e, ne krene slušati ono što svi slušaju što je ili neki lounge jazz iz sauna ili lifta ili jazz, <laughs> da, ili nekakav jazz koji je jako kompleksan. a e, To ne mora biti to. Najčešće ljudi čuju nešto što im kažu eto ti je jazz i to je onak ne, ne. Da, da, da. ne tako da treba čuti nekakve razne žanrove, koji pop se svima ne sviđa ili rock and roll se svima ne sviđa ili bilo koja glazba ili trap se ne sviđa svima na prvu a možda im se na drugu ili treću svidi ili takve neke um, žanrove. Da, je, u tome da ljudi, ljudi, nisu, ljudi nisu dovoljno upućeni u džez. Jer no, kad ti veliš džez, ono ljudi mislima ona, baš to muzika dosadno iz... Dosadno, ona, lifta. Muzika, da, da, iz lifta da, no, a ne znaju ljudi uopće koliko je to... A džezeri, je... recimo, ne vale muziku iz lifta. <laughs> a, da, da, da. Uh, evo, za, za kraj, kako vidite sebe uh, u budućnosti, Super mi je to pitanje. Prije par godina bih rekla, nabrojila bih milijun stvari, a sad ću evo ispričati samo sebe u sljedećih godinu dana, što vidim, što je recimo možda najbitnije. Evo, radimo na novom albumu sa kvartetom, gdje taj jazz i blues i etno vodimo ka nekoj elektronici malo, jer se vidimo tamo i zapravo nam je to jako uzbudljivo da bude malo onako čak plesnije, ali na načine ne sad ono ne znam kakva čaga, nego, nego onako da te stvarno može ta glazba odvesti još dalje i još dalje. E, također u ovom projektu sa Borkom namjeravam snimiti isto album gdje se e, sa zvukoterapijom poistovječujemo, gdje istražujemo razne zvukove i gdje kroz jako puno instrumenta zapravo ljudima i dalje dajemo priliku da osjete i vide nekakvu tišinu. Jer zaboravljamo u tom kaosu životnom i glazbi koja dolazi od svuda, da je koncept tišine jako bitan i da neka treba utihnut da bi čuo sve što ti netko može pružiti. Tako da evo to je neki plan za sljedećih pola godine, godinu. Spomenut ću još samo jednu bitnu stvar za Zagorje, pošto smo u Zagorju. Prošle godine sam napravila prvi festival nove tradicije, gdje je bila kor toga, nekakva kruna toga je bio etno, ali koketiranje sa etnom. Znači svi žanrovi uklopljeni u nekakav, u koketiranje sa etnom. Tako da planiramo ponovno za deveti mjesec to gdje će doći glazbenici iz cijelog svijeta koji će sviraći svašta i bit će jako zabavno, tako da evo pozivam ljude da dođu na festival nove tradicije u Desinić. Dobro. E, kad smo se već dotaknuli toga, a kakva je situacija sa glazbom trenutno u Hrvatskoj jer to što uglavnom vi radite to nije za širu publiku i ne mora biti jer to mu nije niti, nije niti svrha, ali evo ajmo o popularnoj glazbi u Hrvatskoj. E, Možda da pričamo o svojoj glasi u Hrvatskoj, više o tome znam. Pa ne znam, kužim da je sintetika jako popularna danas, ono sintetički zvukovi, neki autotunovi, ja stvarno nemam ništa reći. ali bo, to bi se isto moglo u džezu baciti, na primjer. Naravno, Naravno uzmeš efekt, da. Mene, meni je jako interesantna živa elektronika, uživo stvarati te neke lupove, sintetiku koja, koju ti proizvodiš svojim glasom ili instrumentom, a ne da je nekakav kompjuter, jer zapravo je tako taj kompjuter nastao, netko je to morao proizvesti, pa je kompjuter to morao zapisati. To je meni zanimljivije i to mi je jako napeto i kad čujem da netko proizvodi živu elektroniku ili te neke lupove ili autotune koji nije autotune, nego zvuči nečiji glas kao autotune ili nečiji instrument, to mi je jako zabavno i da pače, jako sam otvorena prema tome. Um, i mislim da nam zapravo ne treba kompjuter za to i tako mi brijemo, ali sam jako otvorena prema svemu što novo postoji, sve volim čut i ništa ne odbijam, samo što možda neću slušati sve doma jednostavno i to je to. Ali kakva je danas situacija sa glazbom, mislim da što god želiš čut ćeš naći i mislim da treba biti otvoren prema svim žanrovima i svega možeš nešto izvući. Za nebitno koji mediji i koji dio umjetnosti se baviš. Ja se slažem. Evo, dragi gledatelji, to bi bilo to od ove epizode podcasta Niš konkretno. Ja sam Vito, Sandra, odjavljujemo se. Hvala.